Dakle, evo, dobar dan svima, hvala vam što ste došli. Tema današnje presice, a i okruglog stola kasnije, je zaštita osobnih podataka i informacijske sigurnosti, izazovi i rješenja za državne institucije. Mislim da nam je svima jasno zašto je ta tema danas važna i njena važnost nikad nije veća, jer evo, tijekom protekle skoro pa dvije godine imali smo veći broj kibernetičkih incidenata, curenja podataka iz različitih tvrtki i institucija, od agencija za utjerivanje dugova, pa čak iz MUP-a, iz porezne uprave. HANFA je bila početkom godine nedostupna dva tjedna radi kibernetičkog incidenta. Pa evo, ovaj posljednji slučaj, ja bih rekla da je možda i najznačajniji, posljednji slučaj curenja podataka, odnosno hakerskog napada na KBC Zagreb. Zašto je on posebno tragičan? Zbog toga, evo, čujemo i jučer vijesti u medijima da najteži pacijenti, onkološki pacijenti, sada trenutno čekaju na svoje terapije jer jednostavno izgubljeni su podaci sa njihovom povijesti bolesti, njihovi radiološki podaci su izgubljeni i ne znaju kako zapravo liječnici ne mogu nastaviti terapiju. Možemo slobodno reći da su im životi ugroženi. Svi ovi slučajevi ukazuju na ozbiljne propuste u upravljanju informacijskom sigurnošću i zato sam, evo, jer je i moja neka profesionalna struka ili prije profesionalnog bavljenja politikom bila upravo održavanje IT sustava 24 sata, upravljanje kontinuitetom poslovanja, planovima oporavka, općenito informacijskom sigurnošću. Nakon reakcija nekih odgovornih, nakon reakcije i predstavnika SOA-e koji je kazao da je KBC Zagreb spašen jer je datoteka spašena, nakon nevjerojatne izjave ministra Beroša koji je kazao ako podaci medicinski izađu u javnost nemojte ih gledati jer je to nemoralno, zapravo sve to ukazuje i zabrinjava nas, dakle, koja je razina informacijske sigurnosti u ovim ustanovama. Zbog svega toga, evo, danas imamo u Saboru okrugli stol na kojem sam, evo, pozvala i naše eminentne stručnjake iz ovog područja. Lucijan Carić, stručnjak za informacijsku sigurnost i za informacijske sustave, Marko Rakar, poznati IT savjetnik. Tu će još biti Dražen Orešćanin kao stručnjak za zaštitu podataka, Tarija Krehić, ona je odvjetnica u području zaštite osobnih podataka. Imat ćemo još neke druge isto tako goste koji se bave tim područjem. Evo i naš kolega iz kluba je bivši ravnatelj AZOP-a Dubravko Bilić, dakle, sa svima njima ćemo razgovarati o ovoj temi, a evo, pozivam i Lucijana i Marka da nešto kažu o tome ovdje. Evo, može, Lucijan, dogovorite se. Ovi smajljice, onog imaju prednost. Pa, teško je nešto dodati na ono što već jedno tri desetljeća govorim i mnogi papagaji imaju puno bogatiji vokabular nego što je ono što sam ja govorio o informacijskoj sigurnosti, jer de facto već 30 godina ponavljam jedne te iste stvari. Znači, u informacijskoj sigurnosti već jako dugo nema nikakve tajne, sve je poznato. Samo je na vama da li ćete ta poznata pravila struke primijeniti ili ne i da li imate volju da ih provedete ili ne. Naša država ima jako puno problema sa informacijskim servisima, mada s druge strane moram reći da postoje nekakvi informacijski servisi koji su relativno suvisli i koje recimo čak i neke druge razvijene zemlje nemaju. Međutim, nažalost, informacijska sigurnost je očito u lošem stanju jer smo imali nekoliko zapravo nedopustivih incidenata u kojima je među ostalim pokazano da se, bar po meni, neke temeljne zaštitne mjere ne primjenjuju. Recimo, počevši od kriptozaštite, ako su vam podaci kriptozaštićeni, čak i ako vam neko provali vaš informacijski sustav, pitanje je kako do tih podataka može doći. Znači, neko bi mi morao objasniti ako je koristio kriptozaštitu i to suvislo napravio, kako su mu podaci i dalje ukradeni. Drugi problem je da zapravo današnji moderni svijet informatike ne oprašta. Vi možete probati prodati demagogiju građanima, ne znam, kao što je zastupnica Puljak tu govorila, međutim,
Hakeri su kompletno imuni na tu demagogiju, mislim, njih to ne zanima. Radi se danas o vrlo motiviranim, stručnim, dobro financiranim i opremljenim grupama koje ne možete prevariti. I oni nepogrešivo znaju bolje od vas koji su vaši sigurnosni problemi, često znaju bolje od vas koja je slaba karika u vašoj instituciji. Ako tome pristupite metodom lako ćemo ili nije nas briga, onda ste unapred osuđeni na propast. Ne? I zadnja stvar, zapravo većina vrijednosti u javnim institucijama su biti podaci građana. Neko u javnom sektoru može misliti da su to njihovi podaci, no međutim ne, nisu. To su podaci građana i vi ste se o tim podacima dužni skrbiti i štititi ih od zloupotrebe. Kad na tome padnete, onda ste u priličnom problemu jer ti građani se mogu na vas naljutiti zato što su izgubili nekakvu uslugu ili zato što svoje podatke koje baš nisu željeli vidjeti pročitaju na internetu. Sad, tu postoji i druga strana priče. Ne? Ako podaci od vas cure, možete građanima reći ono, nemojte gledati podatke drugih građana, ali probajte građanima reći nemojte gledati kad iscure oni podaci koji građanima niste htjeli pokazati, a to je neminovno. Dakle, ovakav nastavak priče vodi samo sve ozbiljnijim sigurnosnim incidentima i sve ozbiljnijim kompromitacijama. Da li će nešto biti poduzeto ili ne, ja zaista ne znam, mogu se samo nadati. Zaštita informacijskih sustava je komplicirana i teška. Nećete uvijek uspjeti, to je unaprijed garantirano, ali to nije razlog da se njom ozbiljno ne pozabavite, jer primjenom tih mjera ćete spriječiti većinu kompromitacija i u slučajima napada i šteta, te štete će biti manje i sanacija će biti brža i bezbolnija. Marko. Dobro. Dakle, teško je tu nešto posebno dodati, ne, ja bih samo rekao, dakle, s moje pozicije, najveća zamjerka koju bih ja imao je osobito za javne ustanove, dakle institucije koje su napadnute u posljednje vrijeme, da one de facto aktivno suzbijaju svaku informaciju o tome što se dogodilo, dakle oni jednostavno ne žele reći koji su puni razmjeri štete koja se desila. Dakle, mi nemamo kvalitetni, to se u struci zove post-mortem, ne, gdje se napravi detaljna analiza što se desilo, što je zakazalo, da li bio ljudski faktor, da li bila tehnologija, na koji način je došlo do kompromitacije sustava. I onda vidimo još, naravno, dakle, ovo vrlo, vrlo površno pokušavanje adresiranja problema sa nekakvim paušalnim izjavama. Primjerice, dakle, u trenutku kada je KBC Zagreb bio napadnut, ministar je dao rok od 72 sata bolnicama da predaju izvještaj o kibernetičkoj sigurnosti u svojim sustavima, dakle, što ono svakako se imalo bavi s time, zna da je jednostavno nemoguće bilo šta suvislo proizvesti u 72 sata. Imamo situacije, dakle, da imamo čelnika SOA-e, ne, koja je inače po zakonu o kibernetičkoj sigurnosti centralno mjesto za brigu o kibernetičkoj sigurnosti u Republici Hrvatskoj, koji je prije neki dan rekao da je datoteka spašena. Ne? Dakle, on u ovom trenutku je na Odboru za nacionalnu sigurnost i nadajmo se da je donio tu datoteku, da je pokaže svima da je doista spašena. A istovremeno, dakle, u sabornici imamo diskusiju o centralnom registru, ne, koji bi trebao zamijeniti popis stanovništva, ne, a u biti je to najvjerojatnije baza, ne, koja će biti osnov za buduće porezne nekretnine, gdje je također ono bilo rečeno, dakle, ako doista sve podatke o svim građanima držimo na jednom mjestu, dakle, koje su informacijske mjere sigurnosti implementirane ili će biti implementirane, dakle, da ti podaci ne izađu van. I, velim, dakle, transparentnost je jedina stvar koja je doista korisna, dakle, sustav može biti kompromitiran, dakle, to se već dogodilo, ali je iznimno bitno da govorimo o tome, zato da ljudi koji upravljaju drugim sustavima, u drugim ustanovama, iz toga nešto nauče, da prilagode svoje rješenja, svoje procedure i da eventualno učine sve one korake koji su nužni, dakle, da bi kompromitacija njih u budućnosti bila sve teža. Evo, toliko. Evo za kraj ja mogu pozvati sve da dođete i na okrugli stol u podne u kojem ćemo malo detaljnije o svemu pričati, da ćemo i neke preporuke konkretne ili što mislimo da bi trebalo poduzeti u državnim institucijama da ojačaju razinu svoje informacijske sigurnosti, svakako uložiti dodatno u prevenciju jer svaki euro
uložen u prevenciju, odnosno svaki incident košta puno više nego novac koji ćete uložiti u prevenciju, izrada, implementacija raznih business continuity planova oporavka, obavezni godišnje revizije, i to ne samo interne, već i vanjske, penetration testovi itd. Dakle, neke konkretne prijedloge ćemo dati, a ja bi svakako ovim putem i pozvala još jednom Državnu reviziju da izvrši izvanredan nadzor, IT nadzor svih onih tvrtki koje su doživjele incidente i curenje podataka, i to ne samo sa strane, ja bih rekla, i Državne revizije, njihovih IT revizora koje oni svakako imaju, već i eksternu reviziju koja je možda, neću reći kompetentnija, ali možda ima više iskustva sa ovakvim stvarima. Financijske institucije imaju obavezu jednom godišnje imati interne i eksterne IT revizije, jako detaljne. Ja nisam sigurna je li to državne institucije rade, uopće imaju li obavezu godišnje IT revizije. Mi ovdje u Sabor dobijemo izvješća financijskih revizija i svakih drugih, IT reviziju nisam nikad vidjela. Dakle, evo, ovim putem zaista pozivam, vrijeme je da se o tome konačno počne voditi računa. Evo, zahvaljujem svima koji